proljeće su najmlađi dočekali pjesmom i plesom. Druga skupina recitacijama je pozdravila na dolazeći Uskrs. Za nas je uskrsnuo Spasitelj svet. Ponosni smo na dobra djela koja činimo, najmilije pisanicama darivamo. Dio je to veselog programa koji je protekle nedjelje u Lipiku okupio sve generacije. Uoči blagdana grad, turistička zajednica i agencija Lira organizirali su osmi po redu uskršnji sajam te drugi puta i atrakciju za najmlađe Zekograd. Evo danas je Lipik na našem uskršnjem sajmu. Bog nam je dao lijepo vrijeme. Veliki broj ljudi, veliki broj izlagača, negdje oko stotinjak, dakle, ali to je i ono čemu grad Lipik i teži. Dakle, jedna turistička manifestacija, uskršnji sajam sa jednim posebnim dodatkom, Zekogradom. Tako da smo prošle godine došli na jednu ideju, idemo to malo upotpuniti, da bude ipak nekakav drugačiji doživljaj i iskoristiti priliku što imamo zaista predivan i vrijedan park, tako da smo u njemu napravili razno razne poligone za djecu. Djeca crtaju kredama, zec šeće naokolo, druži se s njima, fotografira se. Ove godine novitet je čak i svjetleći tunel, znači djeca ulaze unutra i gledaju osvjetljeno cvijeće. Zečja kuća u kojoj se mogu odmoriti, gdje zec odmara inače nakon napornog rada. Djeca naime još i bojaju uskršnja jaja, zaista je sve prilagođeno njima. Imamo jako uspješnu odaziv izlagača, ali i posjetitelja unatoč lošem vremenu. Hvala Bogu, ovo je prva nedjelja gdje se možemo izaći van, što su građani jako dobro iskoristili. I ovim sajmom Lipik ulazi u sezonu proljetnu svih sajmova. Uskršnji sajam u Lipiku okupio je stotinjak izlagača. U dvorištu Toplica Lipik na štandovima se tako moglo naći sve vezano za nadolazeće blagdane. Ovo su uskrsna koke. I malo pile, normalno jaje, to smo ofikali, metli smo unutra vaticu, napravili malo gnjezdo. Eto. Evo, to su prave rukotvorine, odnosno rekli bismo unikati, jel' tako? Je, da, svaka je unikat za sebe. Što nudite danas posjetiteljima ovog sajma? Pa ručne radove, dekupaž, tako jaja, uskršnja. A prilika je to i za brojne obrtnike i obiteljska poljoprivredna gospodarstva da uživo predstave svoje proizvode kupcima. Imamo monoflorne medove od bagrema, kestena, suncokreta, vrbe, lipe, sad evo i bjelogoričnog meduna. Brojni nisu propustili slikanje s maskotom sajma. Imali se što vidjeti u Lipiku danas? Tek smo krenuli, mogu vam kasnije reći. A vidim da su djeca oduševljena sa Zekom. Da, čekamo na redu. Ima svašta za vidjeti, svaki puta je sve ljepše i ljepše i naprednije i svega i svačega ima. Zekograd je najzanimljiviji za djecu. Vidjela sam tunele, igre svakake. Park koji se u Lipiku proteže na 15 hektara bio je prepun uskrsnih pisanica, ukrasa, radionica te nekoliko posebnih atrakcija. Jedna posebna izložba radi se o unikatnim drvenim pisanicama koje izrađuje jedan naš lokalni majstor. Najstarije u ovoj kolekciji, znači nekih cca 5000 godina starosti, negdje komad je izvođen negdje u Orljavi. Ja sam ga dobio da probam malo kak se ponaša to drvo. Pisanica ova ljubičasta, to je recimo korijen jednog čempresa koji je kod Pakračke bolnice isto u ratu recimo drvo devastirano. Uz zanimljive destinacije za igru i fotografiranje posjetitelji su se mogli provozati turističkim vlakićem te jahati na konjima, a najmlađi su posebno uživali u natjecateljskom dijelu sajma potrazi za pisanicama. Što si našao? Evo, jedno jaje i on jedno. Dobro, ide potraga. Dobro, jeste li što našli? Da, ova dva jaja. Kako su ih sakrili ove godine organizacije? Jako, jako dobro, jako dobro. Došli smo u lov na jaja. Što je zanimljivo ovdje danas na sajmu? Pa tek smo stigli nedavno, ali super je sve. Uz slatkiše za sve posjetitelje, prva nagrada bila je posebno atraktivna. Skupljali smo jaja. I vi ste skupili najviše, koliko? Da. Pet. Bilo je dobro traženje. Višegodišnja kampanja Lipik vas čeka, sada već daje svoje prve rezultate. Mi i sada u svibnju idemo u Opatiju, idemo u Zagreb, dakle idemo van granica naše županije, idemo u Osijek, dakle idemo se reklamirati, idemo se promicati. Ono što nam je najbitnije, da pokažemo da Lipik je vrlo blizu,
i Slavonskog Broda, vrlo blizu i Zagreba. Dakle, na koju god stranu krenete ispod sat vremena autom, vi ste u Lipiku. Izvor mineralne ljekovite vode, prekrasni parkovi ergela Lipicanaca, Lipik doista ima niz razloga zašto ga posjetiti. Lipik je stvoren kao grad za uživanje za vrijeme Austro-Ugarske monarhije. Dakle, on je uvijek to bio, ovdje se dolazilo uživa, dolazilo se liječiti, dolazilo se zdravo živjeti. Uz ponudu i dodatnih sadržaja prilagođenih modernom vremenu, Lipik i dalje želi ostati grad za uživanje.